Moje ime je Vlatka Kos-Graba-Robina i po struci sam inženjerka elektrotehnike i doktorica znanosti. Oba fakulteta završila sam u Zagrebu na Fakultetu elektrotehnike i računarstva i završila sam još i studij MBA u Rijeci na Ekonomskom fakultetu. Trenutno radim u Energetskom institutu Hrvoje Požar, a svoj inženjerski put bih možda nazvala i malo nespecifičnim. Prva sam inženjerka u obitelji i nije bilo nekakvih početnih trenutaka da sam ja vidjela recimo tatu ili neke prijatelje da nešto šarafe i tako, nego sam tijekom svog školovanja i posebice u srednjoj školi, kad sam upoznala svoju profesoricu matematike, profesorica je u meni primijetila tu iskru i vidjela je potencijal da ja imam afiniteta prema tome i nekako mi je dala krila. Ja sam kroz cijelo to svoje srednjoškolsko obrazovanje bila i na natjecanjima iz matematike i taj dio mi je baš išao i to je bio nekakav prvi korak i poticaj kad sam ja počela razmišljati o svom nekakvom inženjerskom obrazovanjem daljnjem što ću i kako. I sada iz ove perspektive mogu reći da je to bio dobar izbor. Kada sam se ja vratila sa svog drugog porodiljnog i u firmi su tada bile određene promjene vezano i uz odjele i u tom trenutku naš kolega koji se dugo godina, preko 40 godina bavio energetskom bilancom i energetskom statistikom, otišao je u mirovinu i voditelj mog odjela me pitao: ti si nam ovdje najviše povezana sa tom statistikom, možeš li preuzeti taj projekt? Ja sam u tom trenutku to prihvatila, iako sam se pitala hoću li ja to moći, jer doma imam dvije male djevojčice kojima želim biti mama, ovdje želim ostvariti uspješan posao, završiti projekt uspješno, da ništa ne utječe jedno na drugo i to je bio veliki izazov. Onda sam jednom trenutku sjela, onako prodisala i da vidim šta ja tu mogu napraviti, da uspijem jedno i drugo, kako ću se organizirati, kako ću to sve posložiti i nekako sada kad je prošlo nekoliko godina, kad sam ja puno toga i naučila, vidim da mi je to nekako puno i meni pomoglo da narastem kao osoba, da neke stvari drugačije gledam, da u nekim situacijama bolje reagiram, ali da se svaki taj izazov može riješiti i to mi je nekako dalo mi i motivacije, inspiracije, tako da i u sljedećem izazovu koji mi se javi znam da postoji rješenje, samo ga moramo pronaći. Majčinstvo je jedan novi trenutak u mom životu, skroz jedna nova dimenzija i kad sam postala mama morala sam više tih aspekata nekako poloviti, trebalo je njih odgajati, trebala sam ja organizirati, biti ja dobro, organizirati svoj posao, tako da mi je to majčinstvo pomoglo u planiranju. Koliko god sam ja ranije možda i mislila da dobro planiram, ovaj dio oko planiranja, i ne bih čak rekla samog planiranja, nego promjene plana i prilagoditi se danoj situaciji i ta prilagodba da ok, sada sam u toj situaciji, situacija je takva i takva, ono što je najbolje mogu napraviti tako i imat ću konačno rješenje. Tako da bi možda to planiranje, promjena plana i prilagodba i na kraju ostvarenje rješenja bio nekako najveći od svih ostalih dobrih karakteristika koje sam dobila, ali izdvojila bi ih budući da je riječ o poslovnom svijetu. Ono što je moj nekakav cilj i u budućnosti, da imam utjecaja na društvo oko mene, da ono sve što se lijepo meni dogodilo mogu nekako prenijeti i na društvo. Prvo sa energetskim sektorom gdje sam ja, gdje bi voljela isto tako raditi na projektima koji imaju širi utjecaj na sam energetski sektor, možda donositi neke odluke i strategije, a isto tako da to ima utjecaja i na okolinu i na šire društvo, jer ja sam isto tako dobila puno iz okoline koja je bila oko mene, da na to neki način i vratim. Dakle, imam karijeru, privatan život i sad nekako imam za cilj i potrebu malo to još proširiti i dići, kako bih rekla, možda na još jednu malo višu razinu. Što vidim da i mene motivira i da mi je stvarno ugodno kad to radim je i mentorstvo mlađih kolega, jer sam imala priliku na svom radnom mjestu biti mentorica mlađem kolegi koji je došao u naš institut. Iako bilo je puno projekata i trebalo je pronaći vrijeme, ali sam također vidjela da volim prenositi to znanje i to nekako svoje iskustva. Isto tako, kada sam vidjela i pitanja mlađih kolega i oko čega se oni brinu i boje, vidjela sam u stvari da to su možda neka pitanja koja sam si ja postavila dok sam bila na tom mjestu. Tako da je to jedan aspekt gdje bi voljela i u budućnosti
više raditi. Što se tiče ženskog dijela i ženskih osoba u energetici, rekla bi da doprinose možda sa malo svoje nekakve druge pozicije, malo možda nježnosti, smirenosti, pogotovo recimo ako su majke, i u mom slučaju što sam ja isto primijetila, malo više razmišljam izlaz iz nekih okvira, da vidim šta bi tu moglo biti rješenje, možda malo nježnije u početku, ili možda ako netko reagira onako, nećemo ući u taj projekt, možda da neku svoju dodatnu kao nježnu stranu, ajmo razmisliti još o ovome, pa bi ja rekla da je tu bio veliki doprinos te ženske strane u energetici, iako možda u početku zvuči kao muški svijet. Ali rekla bi da svakako i svaka žena može dati svoj doprinos i pronaći se, naravno ako ima afiniteta, ako to želi, pronaći se i dati doprinos tom sektoru. Inženjerstvo je inženjerstvo, ne treba ga dijeliti jel su muškarci ili žene, nego dati priliku jednome i drugome i nekako koristiti i muški pogled i ženski pogled. Svako od nas doprinosi na neki način, iako imamo oformljeni tim, nekako svako od inženjera daće svoj doprinos i izaći ćemo sa nekakvim najpovoljnijim rješenjem za određenu situaciju ili u nekom projektu. Da sada imamo nekakav uređaj pa da se možemo vratiti u prošlost, nekako sam razmišljala da bi Vlatka u toj srednjoj školi bila prilično oduševljena sa Vlatkom koja je sada, a ja bi s ove perspektive toj Vlatki u ono vrijeme rekla da se manje boji, da se ne brine šta će biti, hoće li pogriješiti sa nekakvim koracima, nego da ih samo radi, a ako i napravi koju grešku, iz toga će sigurno nešto naučiti, jer najbolje se i uči na greškama i neka se njih ne boji i korak po korak i sigurno će na kraju biti sve dobro. Što se tiče djevojaka koje su sada recimo u srednjoj školi ili možda i mlađe, ako im se i u jednom trenu javi neka iskra ili misao da bi možda mogle inženjerskom smjeru, moj savjet bi bio još razmisliti o tome i ići u tom smjeru i pokušati, jer sigurno se ta iskra nije javila eto tako bez veze, nego imaju u sebi nešto, možda trenutno nisu u okruženju koje ih može potaknuti, ali neka potraže možda nekog mentora, možda pomoć profesora u takvim zanimanjima, u takvim predmetima, da provjere je li to za njih, ali ako imaju tu iskru da krene korak po korak, jer svojim putem ja vjerujem da će dobiti krila i da će uspjeti poletjeti i da će na kraju krajeva vrlo vjerojatno i zavoljeti to, ako je ta početna iskra bila u njima, i donijeti nekakav doprinos u tom inženjerskom svijetu.